Boži blagoslov i dobar dan svima, braći i sestrama, prijateljima, znancima, poznanicima i svima onima koji gledaju ove emisije. U prošloj emisiji, 10. emisiji, najavili smo temu novog svjetskog poretka, da ćemo govoriti o novom svjetskom poretku, no međutim, htio bih na samome početku naglasiti jednu bitnu stvar koja me ovako podosta uznemirila, a to je da neke određene religiozne grupacije ili grupe ljudi ili vođa govore kako kršćani tvrde da postoje 3 Boga. Međutim, ja bih zamolio takve religiozne vođe da ne stavljaju sve kršćane pod isti koš. Nisu svi kršćani oni koji sebe nazivaju kršćanima, već da navedu, ako već tako govore, imena onih religioznih organizacija, denominacija ili crkvenih zajednica koje tvrde da postoje 3 Boga. Naime, 3 Boga ne postoje, postoji samo jedan Bog. U Starom Zavjetu on se obraća Mojsiju iz gorućeg grma i kaže: ja jesam, onaj koji jesam, i drugog Boga osim mene nema. O Izraele, čuj, jedan je Bog. Prva zapovjed nam također kaže: ja sam Bog tvoj, nema i drugih bogova uz mene. Bog je jedan. Otac doista postoji i Sin doista postoji. No međutim, to je jedan Bog. Kako? Stavit ćemo usporedbu sa brakom. Muž i žena, kada se vjenčaju, oni postaju jedno. Jer nam pismo kaže u Postanku, u 1. poglavlju, odnosno i u 1. i u 2. poglavlju, gdje nam kaže: stoga će čovjek ostaviti oca i majku, prionut će svoju ženu i njih dvoje, znači dvoje, bit će jedno tijelo. Što to znači? Ja i moja supruga smo jedno tijelo, a opet smo dvoje. Kada smo stajali pred matičarom, izgovarali riječi u dobru i u zlu, u siromaštvu i bogatstvu, u zdravlju i u bolesti, jednom riječu smo rekli: sve ono što je moje pripada njoj i sve ono što je njeno pripada mene. Na taj način postali smo jedno. Ko nas zapravo veže u to jedno? Bog svemogući, koji jeste izmislio i smislio instituciju braka muža i žene. U Starom Zavjetu se spominje Duh Božji, u Novom Zavjetu se spominje Duh Kristov. To je jedan te isti Duh, Duh Sveti, koji povezuje Oca i Sina u jedno jedinstvo. Jedan je Bog, nema 3 Boga. Zato bih zamolio da one religiozne vođe koji tvrde, da kršćani tvrde da postoje 3 Boga, ne stavljaju sve kršćane u isti koš. Hvala najljepša na to. Započet ćemo sa temom novi svjetski poredak. Biblija, Stari i Novi Zavjet, ja se nadam da je imate ispred sebe. Aleluja, slava Bogu, to je jako bitno. Da provjeravate čak i mene, naravno. Ne samo da provjeravate druge, nego i mene. Nemojte mi vjerovati sve što vam kažem. Provjerite sami. Naime, što je novi svjetski poredak? Ja bih zapravo taj novi svjetski poredak nazvao novom svjetskom vlasti, odnosno fašističko-kapitalistički komunizam. Zašto fašističko-kapitalistički komunizam? Pa iz jednog osnovnog razloga, jer novi svjetski poredak teži cilju da bude jedna vlast, jedan predsjednik, vladar cijeloga svijeta, da bude jedna religija i jedna valuta. Zar vas to ne podsjeća na Treći rajh? Definitivno. Zato je zovem fašističko-kapitalistički komunizam. Zašto kapitalistički? Zato što postoje u svijetu 13 obitelji koje vode ovaj svijet, koje upravljaju i sjene ovim svijetom. Ja ne znam koliko ste vi upoznati, ali mnogi misle da predsjednik Sjedinjenih Američkih Država može biti bilo tko. Ili predsjednik, ne znam, Njemačke može biti bilo tko. Ne može biti bilo tko. Unaprijed je već to određeno. Svako glasanje koje narod glasa zapravo nije pravo glasanje,
Jer one listiće koje vi ispunjavate, za koga vi glasate, se ne uzimaju u obzir, već unaprijed pripremljeni ljudi koji će se postaviti na poziciju neke funkcije da bi odradili određene stvari za ljude iz sjene. Međutim, govori se u zadnje vrijeme o Trećem svjetskom ratu, gdje zapravo, ja bih rekao, u jednoj globali taj Treći svjetski rat se zapravo već i odvija. S jedne strane imamo ISIL, islamsku državu, koja želi uspostaviti kontrolu nad dijelom Balkana, ne znam, Afrike, Azije, tako dalje. A na drugoj strani imamo Zapad koji, kao ti ga pod navodnicima, želi, znači, zaustaviti taj ISIL, koji istovremeno i financira u oružju, u tehnici, a čak i u novcu. Međutim, davne, ja sam ovdje si malo zapisao, zanimljivo je da se neke stvari uvijek događaju 15.8. Jako zanimljivo. Znači, davne 1871. godine, 15.8. Albert Pike, jedan od vodećih masona, izuzetno snažna i utjecajna ličnost u masonstvu, odnosno na zapadu, koji je ostao jedan od najvećih masona 33. stupnja, šalje jedno pismo Giuseppeu Maciniju, kako se već to izgovara, gdje podrobno opisuje kako bi trebao izgledati, znači, prvi, drugi i treći svjetski rat, da bi se dovelo do jednog, recimo, globalnog novog svjetskog poretka. Napomenuo bi da je Albert Pike bio odvjetnik, pisac, oficir konfederacionalne američkih država u građanskom ratu, znači vojske, i mason. Pike je jedini oficir i vojnik konfederacionalnih država kojem je podignut kip u Washingtonu. I to je ispred zgrade sjedišta masonske organizacije. Pike se pridružio masonskoj loži 1859. godine. Izabran je za suverenog velikog majstora škotskog reda. Za one koji ne znaju, taj škotski red se naziva Palladium. Na tom mjestu se nalazio 32 godine. Znači, na tom vrhu tog školskog reda 32 godine. Pike i danas glasi za najvećeg, najutjecajnijeg i najpoznatijeg masona svih vremena, kao i Ignacio Loyola, osnivač reda jezuita, koji je ostao, pazite ovo opet, 15.8.1534. godine i još pod nazivom Društvo Isusovo. Znači, vidimo da se održavaju neke stvari očito na iste datume 15.8. Pa ja bih vam sad htio pročitati jedan dio toga pisma, gdje kaže ovako, da Treći svjetski rat, dobro poslušajte ovo, mora biti nametnut uporabom razlika između političkih sionista i vođa islamskog svijeta. Rat se mora provoditi na način da islam, a pod tim Pike misli na arapski, muslimanski svijet i politički sionizam, danas država Izrael, međusobno unište jedni druge. Pike kaže da u međuvremenu drugi narodi, još jedno podijeljeni po tom pitanju, će biti prisiljeni da se bore do točke potpune fizičke, moralne, duhovne i ekonomske iscrpljenosti. Pike jasno govori da će oni izazvati tešku socijalnu kataklizmu, a krajnji cilj ove luciferijanske igre je uništenje svjetskih religija, islama, judeizma i kršćanstva. A da bi se omogućila
planetarna manifestacija doktrine Lucifera, kako sam Pike kaže. Ja bih preporučio da pogledate i sami, znači na YouTube-u, Albert Pike o planu za Treći svjetski rat. Ali bi naglasio još jednu zanimljivu činjenicu. Vidite, kada su stvorena tajna društva Illuminati, oni su imali jedan cilj. Stvoriti jednu svjetsku vladu gdje će kontrolirati sve resurse, sve ljude, hranu, novac, ekonomiju, naoružanje, vojnu silu, apsolutno sve kontrolirati. I oni teže i dalje tome. Oni svakodnevno neumorno rade na tome cilju. No međutim, Rimokatolička crkva u ono vrijeme, znači srednjem vijeku, je zapravo bila protiv i borila se protiv iluminata, protiv masona. I njih je smatrala degenerecima, heretičarima, odnosno služiteljima Sotone, odnosno Lucifera. Uhićenjem jednog čovjeka Ignacija Loyola dolazi do velike promjene unutar Rimokatoličke crkve. Zašto? S obzirom da su već podosta uvedena mnoga pogubna krivovjerja, bio je stvoren savršen temelj za ono što će Ignacio Loyola predložiti tadašnjem papi. Pazite, Ignacio Loyola je bio u ono vrijeme jedan od najvećih, znači nije bio najveći, ali jedan od najvećih okultista štovatelja Lucifera, odnosno mason. I on je predložio papi strategiju kako i na koji način zaustaviti sve one koji idu protiv Rimokatoličke crkve. I papi se to svidjelo. I on je naredio da se tog čovjeka ne smije dirati, da mu dlaka s glave ne smije pasti. Ignacio Loyola dobija dopuštenje od pape da stvori društvo pod nazivom Društvo Isusovo, odnosno imenom Jezuiti. Zapazite da je to 1534. godine, a to bi ja vam htio i malo i pročitati. Znate, ja volim sve zapisivati, što je jako bitno. Kaže ovako, Jezuiti, Društvo Isusovo, čiji se članovi zovu Jezuiti, osnovano je 15.8. Zapazite, opet 15.8. 1534. godine. 15.8.1871. ili 871. godine, oprostite mi ako brkam godine, a ne, je 1871. gdje je pisao pismo Giuseppeo Marciniju. Znači 15.8. 15.8.1534. godine osnovan red Jezuita ili Društvo Isusovo. Njegov osnivač Ignacio Loyola, koji je rođen 1491. godine i živio do 1556. godine. Cilj ovog rimokatoličkog najvišeg reda je zvanično bio da otpočnu bolnički i misionarski rad u Jeruzalemu ili da krenu bez pogovora gdje god ih papa uputi. Ignacio Loyola je izabran za prvog vrhovnog poglavara svog religijskog reda, a najveći čin u jezuitskoj hijerarhiji je jezuitski general. Znači vidimo da je prvo bitno bilo da otpočnu bolnički i misionarski rad u Jeruzalemu. Ignacio Loyola sigurno ne bi uspio uspostaviti red jezuita da je papi rekao pravi zapravo razlog zašto on želi osnovati taj red. Kasnije, kroz povijest, kako su druge pape dolazile, više nije bilo teško zapravo voditi papu u onom smjeru u kojem su jezuiti to htjeli. Danas imamo na vrhu, na čelu Rimokatoličke crkve, jezuitskog generala, prvoga papu koji je bio jezuitski general, a to je Papa Franjo.
Međutim, šta se događa? 13 obitelji koje su htjele zavladati svijetom, uspostaviti kontrolu, znači jedan vladar, jedna religija i jedna valuta, ne mogu činiti bez Rimokatoličke crkve. Zapazite, ne mogu učiniti bez Rimokatoličke crkve. Zašto? Jer gledajte jednu stvar. Rimokatolička crkva je jedna od najutjecajnijih religija na svijetu. I to je neminovno. Najutjecajnijih religija na svijetu. Papa, kao njen poglavar, je jedan od najutjecajnijih ljudi na svijetu. Što mislite? Kada zatreba neka pomoć, u ovim svim strahotama ratovanja, kome će se obratiti za pomoć? Papi. Tko će iznaći rješenje za cijeli svijet da prestane sve ovo što se događa? Papa. A da bi Papa mogao pridobiti sve druge religije, kao što je dobio poneke protestantske denominacije, pentakostalne, metodističke, baptističke i tako dalje, on želi dobiti islamske i budističke. Na koji način? Na ovaj način. Kao što je prvi papa, odnosno prvi veliki biskup, Grgur Veliki je rekao, sve što ljudi vjeruju, to je u redu. I to je dobro. I tako su pogani nahrupili u kršćanstvo. Isto što je napravio i car Konstantin kada je uveo kršćanstvo kao državnu religiju, jer nitko onda nije mogao biti ni na vojnoj, niti na političkoj, niti na ekonomskoj sceni, ako nije bio kršćanin. Nebitno je li on zna išta o Bogu ili ne zna, ali bitno je da on kršćanin. Na isti način, Papa okuplja sve svjetske religiozne vođe na način, sve ono što vi vjerujete i sve ono što vi prakticirate, vama je dopušteno da vi možete i dalje prakticirati i vjerovati, ali da budemo svi pod jednim jedinstvom. Na taj način pridobiti religiju. No međutim, postoje gladni u svijetu, postoje siromašne zemlje gdje se ratuju. Kako riješiti to? Vrlo jednostavno. Ukinemo papirnati novac, stvorimo elektronički novac. Svi ste sigurno, ako ne baš svi, onda neki čuli za čipove koji će se ugrađivati u šaku, sad da li desne, da li lijeve ruke, ili pod skalp na čelo, gdje će biti svi vaši podaci, zdravstveno, socijalno, bankovni računi, apsolutno baš sve o vama. No međutim, postoji jedan problem, što je taj čip, kompjuterski kod, koji je spojen na jedan svjetski veliki univerzalni kompjuter, odakle će se upravljati ne samo vašom imovinom, već i vašim mislima. Nastavit ćemo u sljedećoj emisiji s ovim kako smo počeli. Ja sam sad nabacio nekoliko stvari o kojima ćemo razgovarati u sljedećim emisijama. Sigurno se pitate kakve ovo veze ima sa Isusom i radosnom vješću. Pratite emisije dalje. U nekoliko emisija, sve ovo što sam ja sad na brzinu nešto napomenuo, će biti u svakoj emisiji posebno obrazlagano. Tada ćete shvatiti kakve veze ima sa Isusom i sa radosnom vijesti. Bože vam blagoslov želim i vidimo se u idućoj emisiji. Svako dobro.